Je li i loša reklama dobra reklama? Kako se braniti od oglašivača prevaranata, te kako govorom svoga tijela povećati uvjerljivost nastupa ili javne prezentacije? U ovotjednoj presici s Biljanom Pavlović odgovorit će predavač na visokim učilištima i stručnjak za marketing Kamilo Antolović. Dobra večer i dobrodošli. Poštovani gledatelji, srdačno vas pozdravljamo iz studija. Želimo vam dobrodošlicu u još jednu emisiju. Čuli ste već uvodno, nekoliko će tema biti od marketinga do govora tijela. Gospodin Kamilo Antolović, vaš i naš gost večeras. Budite s nama, bit će zanimljivo. Gospodin Antoloviću, dobra večer, dobro nam došli. Dobra večer vama i našim gledateljima. Je li i loša reklama dobra reklama? Pa ja se u svojoj praksi često susrećem s tim pitanjima kao bilo kakva reklama, samo da se čuje za nas. Zapravo, pojednostavljeno, bolje je da nitko ne zna za vas, nego da zna da ste loši. Iz toga izvlačimo zaključak da je bolje nikakva reklama, nego loša reklama. Da, ali mi smo često svjedoci upravo toga da neko namjerno napravi reklamu koja će izazvati reakcije i svjesni su da će ta reklama biti maknuta. Pa u pravilu to ljudi ne rade, to poduzeća ne rade. U suštini oglašavanja je da svako zapazi poruku ili kako javnost kaže reklamu, ja govorim oglašavanje, to je nekako ovako pravilni izraz. Dakle, cilj je da se poruka zapazi. Neće se poruka zapaziti ako vi kažete prodajem krumpire. Morate poruku radikalizirati, kreirati da ona bude neobična. Da skrenete pozornost ljudi koji gledaju televiziju, čitaju, slušaju radio itd. itd. A samim tim što je ta poruka kreativna, neobična, vi ulazite u rizik da preskočite neku normu zakona, etike, običaja itd. A to znači da vas može inspekcija kazniti ili da može dio javnosti potrošača reći fuj, šta je ovo? Na taj način nalazite zapravo štetu svom poduzeću. Mi smo sad napravili jedan sasvim dobar uvod u ono o čemu ćemo večeras govoriti. Iako se nećemo samo držati reklamiranja, ići ćemo još prema jednom području kojim se vi onako stručno bavite, a to je govor tijela. Jer moram našim gledateljima naime reći, s nama je višegodišnji teoretičar i praktičar u području tržišnih komunikacija, znači i oglašavanje i marketing, ali i ovaj drugi dio govor tijela, ta neverbalna komunikacija je područje o kojem rado govorite i predajete na kraju krajeva i na visokim učilištima. Pa predmet mog interesa je marketing. Uh-huh. To je jedna disciplina koja je vrlo složena. Unutar nje postoje različite specijalnosti. Jedna od specijalnosti je, na primjer, oglašavanje. Jedna od specijalnosti je, na primjer, digitalni marketing koji je sada u jednom visokom stupnju dinamičnog razvoja. Jedna od tih disciplina je i osobna prodaja, interpersonalna komunikacija, a neverbalni govor je jedna bitna sastavnica interpersonalne komunikacije, pa je onda i to nekako bio predmet mog interesa, rekao bih, u teoretskom smislu. Pišem nešto o tome, objavljujem, predajem na različitim školama, edukacijama, fakultetima itd. A s druge strane, zapravo primjenjujem čitav niz tih tehnika i metoda da bi povećao rezultat u svom poslovanju, odnosno poslovanju svog poduzeća. Odlično. Evo jedna rečenica iz nekog vašeg intervjua još od prije. Da ne bi ja bila zločesta, ja ću se poslužiti vašom rečenicom. Stalan je izazov i zalaganje zato da se naša struka društveno valorizira kao neophodna poslovna funkcija, a ne kao prodaja magle. Mi često ćemo reći, ma šta on je tamo, kom on prodaje maglu. I to se u pravilu odnosi upravo na ova područja o kojima ste vi sad govorili. Ili? Pa ja običavam ovako reći. Hrvatski problem nije materijalno neimanje. Dobro. Imamo mi što ko je šta. Evo vidite, imamo polja koliko hoćete koji su neobrađena. Ili krivo se obrađuju. Da. Nego fali puno više kulturnog stanja. Dakle, nije problem materijalno manje, nego nisko kulturno stanje. Dio kulturnog stanja čini znanje, čine nove tehnologije, suvremeni trendovi, pa ako hoćete i pojedine specijalnosti kao što su medicina, pa ako hoćete i moja specijalnost koja se zove marketing. Ja običavam reći u vezi s tim, s tom niskom kulturom. Ljudi u Hrvatskoj gotovo svi se razumiju u nogomet. Politiku definitivno. Pogotovo. Ali i dobar dio ljudi se razumije u marketing. I onda vi možete često vidjeti u različitim emisijama, javnim nastupima, pojedinim. Kaže, to je marketinški štos. To je prodaja magle. Međutim,
To je ozbiljna djelatnost, kao što su i druge. Uzmite školstvo, zdravstvo ili bilo koju drugu. I da bi tu djelatnost obavljali što bolje, vi morate nešto znati o tome. Pratiti svjetske trendove, učiti, stalno se razvijati, tehnike, metode itd. A u pravilu to je disciplina koja se brine o tome da poduzeće upravlja potražnjom na tržištu. Kad kažem poduzeće, to ne mora biti samo poduzeće, to mogu biti ja kao pojedinac. To može biti neka farma, to može biti politička stranka, to može biti nogometni klub, to može biti Cibalija. Kako da ona stvori potražnju na tržištu? Da veći broj ljudi dođe na stadion, da nađe sponzore, da bude bolje prepoznatljivosti, da ima veće prihode, da bolje posluje itd. itd. Dakle, marketing je disciplina koja nije prodaja magle, nego disciplina koja pokušava različitim arsenalima i tehnikama upravljati tom potražnjom na tržištu, bez obzira o kojem subjektu se radi. To je i televizija, da mi dovedemo gosta koji je zanimljiv, koji će privući gledatelja iz više razloga. Vrlo jednostavno, sjajno ste to rekli. Televizija ima proizvod koji se zove program. Ako imate dobar program, ljudi rado gledaju vaš program. I umjesto da vas gleda 10.000 ljudi, vas gleda 500.000 ljudi. A to znači da poduzeća prepoznaju da vašu televiziju prati veliki broj ljudi i dolaze ovdje kod vas i kaže, slušajte, mi bi se kod vas oglašavali. I vi svoje vrijeme za oglašavanje i druge oblike komunikacije prema javnosti prodajete, što je veća gledanost, imate veći broj poduzeća koji oglašava i podižete cijenu. Na taj način umjesto prihoda godišnje 5 milijuna imate 25, umjesto plaće od 5.000 imate, daj Bože, 35. Da, da, dobro. Na tom smo putu. Ali evo, kad govorimo o tome, o tim sve većim potrebama tog marketinškog djelovanja, najbolji primjer su naši poljoprivrednici koji više nisu samo orači zemlje, sijači, nego jednostavno oni svoja OPG, poljoprivredna gospodarstva, moraju sada već prezentirati i na druge načine. Pa malo ću pojednostaviti da se bolje razumijemo. Posebno naši gledatelji. Možete imati zlato, prodavati ga u kilama za 100 kuna, nitko to ne zna. Hoćete li nešto prodati? Nećete. To znači ako imate sjajan proizvod, a nitko za njega ne zna, vi nemate prodaju. A to znači da idete u bankrot. Tako da je iznimno važno da u isto vrijeme radite dobar proizvod, ajmo reći da radite dobar sir, ali u isto vrijeme je značajno da komunicirate prema nekim skupinama ljudi, prema trgovinama, prema potrošačima, prema buticima hrane itd. Da ljudima stvarate naviku potrošnju, da ih informirate i usmjeravate prema svojoj ponudi i na taj način spajate dva važna elementa. Jedan element se zove proizvodnja, kvaliteta proizvoda, kvote, rentabilnost, efikasnost ljudi, organizacija, management, sada ne nabrajam sve skupa, ali u isto vrijeme i da stvarate svoj krug potrošača, kupaca, da možete te proizvode plasirati. Jedno bez drugog ne ide. Ako imate sjajan proizvod, nemate prodaju, idete u bankrot. A marketing se upravo brine o tomu da stvara potražnju na tržištu i na taj način povećava prodaju, odnosno poslovanje neke farme, poduzeća, butika, frizerskog salona, Nestlea, pa da ne abramo kompanije svijeta. Naši poduzetnici, to iskustvo nas kao televizije na lokalnom području pokazuje da naši poduzetnici nisu baš svjesni svega ovog što vi govorite i u pravilu, bez obzira na njihov nekakav financijsku situaciju, oni nisu svjesni jačine marketinga. Malo prije sam rekao, nije problem materijalnog manja, nego niskokulturnog stanja. U zadnjih 20-25 godina često se susrećem sa izjavama ljudi, slušajte kako je to u Njemačkoj, kako je to u Belgiji i u Engleskoj. Pa onda sad to možemo prebaciti i na promatranje discipline koja se zove marketing. Teško je uspoređivati zemlju koja razvija svoje tržište, svoju ekonomiju u relativno stabilnim uvjetima kao što je Engleska, da ne govorimo SAD, 200 godina. Sad bi mi preko noći u 20 godina da postignemo standard koji ima Belgija, Holandija, Engleska i Kanada. To naprosto nije moguće. To znači da i naša poduzeća, pojedinci, menadžeri, vlasnici, od malih poduzeća, frizerskog salona pa do velikih poduzeća, imaju probleme implementacije tih tehnika i tehnologija u marketingu, jer naprosto u 20 godina vi ne možete, dakle, kulturološki, mentalno, poslovno sazrijevati
i dostići razinu nekog ko se razvija 200 godina. S obzirom da iza svega ovog što vi govorite, vaša temelj su ipak ekonomske znanosti, moram vas pitati nastavno na sve ovo kriza. Samo govorimo o krizi. Jesmo mi stvarno toliko već zaglibili da mi više ni ne znamo o ničem drugom razgovarati ili pa, to nekakva fikcija? Pa znate šta ću vam reći? U Hrvatskoj gotovo ništa nije uspjelo, e pa neće ni kriza. Znači, kriza će sigurno otići u propast. No, šalimo se malo. Stanje je realno loše. Dakle, jedno 5 godina mi smo negdje na nultoj poziciji ili malim minusima. To znači da u pravilu stvaramo nešto malo manje nego prethodnih godina. Po mojoj prosudbi postoji veliki broj problema. Jedan od bitnih problema je zapravo jedan optimizam. Jedna, dakle, psihologija. Stanje svijesti pojedinih elemenata zajednice, poduzetnika, menadžera, državne uprave, ljudi koji upravljaju javnim poslovima itd., koji se nalaze u stanju koje je pesimizam. Pretpostavka da idete naprijed je vjera da je sutra bolje. Ako vi vjerujete da je sutra bolje, vi ćete već danas početi se aktivirati da nešto radite. Da više sijete, da više kopate, da više radite, da razmišljate o investicijama, o razvoju, uređenju svog lokala, svoje farme i sl. A taj optimizam je pretpostavka da se ulaže, da dolaze poduzeća, da mi koji držimo u bankama 200 milijardi kuna ili već koliko izvadimo taj novac i kažemo proširujem proizvodnju, idem u biznis i na taj način vi počinjete razvijati ekonomiju, to znači stvarate nova radna mjesta, novu vrijednost, nove proizvode itd. Imate potencijala za izvoz, uvodite nove tehnologije i stvar ide naprijed. Dakle, pretpostavka tog razvoja je da umjesto pesimizma bude optimizam. E sad vi pitajte ko je najodgovorniji za taj optimizam, odnosno pesimizam. To je tema koja mi se provlači kroz ove emisije. Bez obzira jesu li gosti različitih su područja, znači od ekonomskih do pa čak i političkih, pa ne znam, društvenih, duhovnih, psiholoških, ali uvijek je to, mi to plasiramo, ali kao da slabo dolazi do pa kako god okrenete, po mom iskustvu, a i moje prosudbi, najveća odgovornost za to stanje pesimizma, koje se mora polako razvijeti u stanje optimizma, zapravo je najodgovornija elita nacije. Kad kažemo elita, to su svi oni ljudi koji na neki način upravljaju zajednicom, pri čemu je vlast, odnosno politička elita, najodgovornija. Politička elita mora stvarati ambijent koji će umjesto pesimizma biti optimizam, vjera da ide stvar nabolje, a onda će ostali elementi organizacije i struktura u zajednici, poduzetnici, menadžeri, obrtnici, farmeri itd., početi upravo raditi ovo što mi govorimo. Kaže, najavljuju se nove mjere, bit će bolje, krediti, padaju kamate, investicije su stimulativne, nema toliko poreza itd. I stvara se taj optimizam i počinje boljitak. Nekako mi se čini da smo na pragu tog boljitka ili stvaranja tog ambijenta optimizma, prije svega ovako u jednoj šaljivoj izreci nije ništa uspjelo, pa neće ni kriza. Neće ni kriza. Jesu li mediji onda rezultat, dali svoj, vjerojatno su i dali svoj doprinos u tom pesimizmu, jesu li ipak oni samo onda rezultat tog općeg stanja kojeg je proizvedeno, evo o čem ste sad govorili? Ako kažem, nisu ga oni nametnuli isto? Ako kažemo da nije problem pojedinih elemenata zajednice, nego je više problem sustava koji ne funkcionira. Vi kad pogledate pojedine elemente i ekonomija i zajednice, vidite da je problematika u svim segmentima. Školstvo, zdravstvo, javna uprava, poduzetništvo, investicije, državna poduzeća, svagdje su problemi. Iz toga se izvlači zaključak da zapravo vjerojatno je veća deformacija u sustavu koji je nakaradan. Tipa 500 gradova i općina, mislim. Da ne idem sad govoriti druge primjere. A manje je problem zapravo u pojedinim elementima. Pa bi u tom smislu trebalo sustav bitno mijenjati da se stvar pokrene. Da. Gospodine Antoloviću, mi smo rekli da ćemo govoriti o govoru tijela. Taj dio bi sad ostavila za drugi dio emisije. S obzirom da smo počeli ovako marketinški i sami ste i autor nekih knjiga na ove teme, što vas je navelo da to stavite? Evo, konkretno odgovorno oglašavanje. Što ste pod tim, evo idemo samo na taj naslov analizirati, odgovorno oglašavanje, što ste pod tim podrazumijevali? Da. Kao praktičar koji se s tim bavi gotovo 30 godina u životu,
moj zaključak, ne samo u Hrvatskoj, nego rekao bih šire i globalnije, da postoje dva važna obilježja oglašavanja, marketinga, tržne komunikacije, reklame, nevažno sad kako ćemo to zvati bez obzira na terminologiju, da postoje dva važna fenomena koja obilježavaju tih 20, 25, 30 godina mog praktičnog rada. Jedno je da je oglašavanje djelatnost koja je dramatično agresivna, po svojoj definiciji. Smisao svake reklame je da je zapazi što veći broj ljudi. Oglasi nezvano ulaze u naše domove, u naše spavaće sobe. Vi se idete tuširati sa radija, evo poruke, kupi Vip Me Bon, ne znam kog vraga, šampon koji čuda stvara od kose, ili ne znam, ili kap deterđenta koji opere 500 tanjura. Dakle, oglašavanje po definiciji agresivno. Baš zbog te agresivnosti postoji to drugo važno obilježje koje kaže da se ta djelatnost zbog svog utjecaja, zbog svoje agresivnosti, mora na neki način dodatno uređivati. I zato postoje zakoni i propisi koji kažu na koji način to oglašavanje mora da se uređuje. I zbog tih različitih problema, s jedne strane agresivnosti, a s druge strane zakona i propisa i etičkih standarda, moja ambicija je bila to osvijetliti i dati nekako preko te knjige upute i teoretičarima, dakle prije svega studentima, ali i praktičarima koji kreiraju poruke, pa i medijima, neke praktične alate kako da poruke budu zapažene, ali da ne budu agresivne, zavaravajuće, neukusne itd. Ovo zavaravajuće je doista najveći problem, posebice u današnje vrijeme ovih komunikacija. Mislim to na ljude koji sjede kod kuće, domaćice koje su evo, bombardirane s razno raznim pozivima tipa vi ste dobili to i to, potrebno je samo to i to. I to su takve prevare s kojima se mi svakodnevno susrećemo u životu. Želi se tome stati na kraj. Evo, mi sada ovdje razgovaramo na način da budemo evo, korisni upravo gledateljima koji nas gledaju. Da. Po mojoj prosudi opet je problem sustava. To znači u zajednici postoje organizacije koje se brinu o zaštiti potrošača. Na svim razinama, a to znači svojstva proizvoda, ambalaža, pokvaren proizvod, reklamacija itd. Jedno od tih područja je oglašavanje. Postoji veliki broj organizacija i institucija koje se sustavno, kao instrumenti u zajednici, brinu o tomu da potrošači nisu prevareni, da nisu zavedeni, da mogu opozvati kupnju, da ne postoje agresivno, nasilno, neukusno, posebno zlouporabe u oglašavanju, recimo djeca i sl. Jedna od tih institucija je, na primjer, inspektorat. Inspektorat je taj koji prati što se događa u području oglašavanja i on bi trebao reagirati na različite uočene poruke koje ne stoje. Naprimjer, zavaravajuće oglašavanje. Pa nismo blesavi. Jedna kap nekog deterđenta za posuđe ne može oprati 500 tanjura pa da se ubijete. Ili imate u oglasnoj poruci kaže pere bijelo, bijelje od bijeloga. I sad me zanima šta je to bijelje od bijeloga. Da. Dakle, jedna od tih organizacija je, na primjer, i Hrvatska gospodarska komora. Jedna od tih organizacija su različite agencije u državi. Jedna od njih, recimo, barem agencija... Barem njih imamo. Barem agencija imamo. Neki od instrumenata su, dakle, i strukovna udruženja koji imaju svoje sudove časti. E, oprostite, mogu vas tu... Da. Vi ste prvi ovlašteni sudski tumač za oglašavanje u Republici Hrvatskoj. Što to znači? Pa to znači da država baš zbog svjesnosti potrebe da se ovo područje snažnije uređuje, treba eksperte koji mogu pomoći u sudskim procesima. Zato država, pravosuđe, strukovna udruženja imaju različite edukativne programe da bi vi zadovoljili neke uvjete i postali sudski vještak za oglašavanje, marketing, medije itd. Ja sam prvi za oglašavanje u Hrvatskoj, a to znači da kod sporenja između poduzeća i potrošača, između potrošača i potrošača, a kada je u pitanju oglašavanje i marketing, sud može zatražiti ekspertizu od sudskog vještaka. Sudski vještak će na temelju stručnih utemeljenih parametara napraviti analizu i dati prijedlog rješenja. Građani, potrošači, kome je najbolje, vi ste sad dijelom naravno i odgovorili, javljaju li se vama? Za što se javljaju? Koje su primjedbe? Pa ja osobno kao, ajmo reći neki stručnjak, baš ja tako da utvaram što kaže Ćiro Blažević, pa onda i kao član nekih etičkih odbora i osoba koja eto, je upućena u neke zakone itd. imam često priliku, dakle, na tjednoj razini
dobijati pisma, mailove, pozive, upozorenja i tako dalje za određene probleme u oglašavanju koje ja kao član etičkog povjerenstva prosjeđujem na strukovno udruženje, upozoravam inspekciju, šaljem sugestije ili preporuke poduzeću da neke poruke povuče, promijeni i tako dalje. Dakle, ja osobno kao neki stručnjak imam tjedno čitav niz intervencija potrošača. I ovo je možda prilika pozvati naše gledatelje gdje uoče nešto, rekao bih sumljivo, da nešto ne štima u oglasnoj poruci. Mogu se javiti organizaciji zaštitu potrošača, imaju u Hrvatskoj koliko hoćete. Mogu se javiti strukovnom udruženju, mogu se javiti komori, mogu se javiti inspekciji. U pravilu svaka od tih organizacija će postaviti pitanje kod nekih eksperata, etičkih povjerenstava, da ocijeni je li poruka u redu ili nije. Ako ocijeni da nije, on upozorit će poduzeće da promijeni poruku. Ako je u redu, vratit će se natrag odgovor zainteresiranoj strani po zakonima i etici. Ta poruka je u redu. Da. A i naravno ne mislim ovdje samo na etiku u smislu je li sad neko nekoga tom porukom vrijeđa ili ne. Evo, ja ću zamoliti kolege iz režije da nam puste samo par ilustracija koje ste nam pripremili, a naravno bilo je toga koje smo i sami mi mogli vidjeti u nekom minulom razdoblju. Evo, možemo sad, ovdje smo krenuli s originalom i plagijatom. Evo, recimo, jedan čestan fenomen u oglašavanju i marketingu je da imate o ponašanje tuđih radova. Dakle, vi možete vidjeti neki rad u Čileu, prekopirati ga i prodate to kao svoj. To može biti da kopirate i neki rad u Hrvatskoj. Evo ovdje imamo sad jedan primjer. Na lijevoj strani je dakle originalni prijedlog za neku ambalažu, a s desne strane je plagijat. I ovdje je razvidno da postoje zajednički elementi i da je neko zloupotrijebio tuđu imovinu da bi maksimirao svoj profit. A to znači da odete u recimo gradsko poduzeće, da na primjer uzmete bus, da odvezete ljude u Đakovo, da naplatite to 5000 kuna i vratite bus natrag gradskom poduzeću kao da se ništa nije desilo i uzmete 5000 kuna. Znači vi ste koristili tuđu imovinu da maksimirate svoje profite. Tako i recimo kad je plagijat u pitanju. Da, koristite tuđu imovinu da maksimirate svoje profite. Rijeđe prepoznajemo to kao krađu i rijeđe na to reagiramo. Naravno, zato što vi morate vidjeti originalan rad i morate vidjeti plagijat ili kopiju da bi mogli ocijeniti da li se radi o zlouporabi, odnosno krađi intelektualnog vlasništva. I do toga dođe to i možda i prođe. Puno je češći primjer kršenja zakona i etičkih standarda u drugim oblicima oglašavanja. Evo, kolega će pokazati pa ćemo mi isto tako komentirati. Evo, sjećamo se ovih reklama. Pa ovo je već sad klasik. To je etika već. Dakle, ovdje nije etika, ovdje je i zakon. Dakle, ovo je jedna poruka od prije jedno 15. godina u Hrvatskoj gdje je jedno etičko povjerenstvo reklo da ova poruka nedopustiva. Ovdje razvidno vidimo da se žena dovodi u kontekst atribucije, dakle osobina proizvoda. Auto guma prilagodljiva svakoj podlozi, a zapravo slika kaže da je i žena prilagodljiva svakoj podlozi. Zakon kaže da se u poruci ne smije omalovažavati žena, ni muškarac. I ovdje, ako svodite ženu na razinu auto gume, mislim razvidno da kršite zakon i etiku i ova poruka je sankcionirana. Da. Vidjet ćemo još jednu. Evo, možemo ovo analizirati. Evo, recimo, zlouporaba imena poduzeća. Dakle, vidimo jednu poruku teleoperatera VIP koji kaže dostupan svugdje oko vas, odnosno pokriveno signalom svugdje oko vas. Nakon nekog vremena njegova konkurencija dolazi i naljepljuje drugi plakat koji se zove Dosta gluposti. To vam je ovaj crveni dio na lijevo. Baš samo na plakatima gdje je oglašavao VIP. Razvidno se radi o zlouporabi. To je jedan zakon, da vas sad najavim naše gledatelje, koji kaže da ne smijete omalovažavati konkurenciju. Vi kažete konkurenciji dosta gluposti. To nije dopušteno. I takva poruka je isto tako bila sankcionirana. Sličnih primjera imamo. Evo, ajmo još ovo analizirati pa ćemo onda... Pa evo, ovo je nedavno jedna poruka, jedno etičko povjerenstvo koje stalno promatra poruke, prijave građana, organizacije i tako dalje. Evo, nema, ja mislim, jedno 15 dana da smo imali ovu poruku jer se nedavno završila ova kampanja u VIP-u. Dakle, čitava serija scena u toj poruci od VIP-a nije bila prihvatljiva. Ja sam se ovdje fokusirao i to etičko povjerenstvo na ovo vršenje nužde žena u muškom WC-u na ovaj način. Mi smatramo da je to, dakle, prikazivanje žene na ponižavajući način s jedne strane i s druge strane narušavanje mjere koja se zove pristojnost. U oglasnoj poruci nije pristojno to prikazati.
I ova poruka vam je bila sankcionirana. Moram vas pitati, mi smo sad tu prikazali nekoliko poruka i došli smo naravno u poziciju da smo govorili o konkretnim tvrtkama. Mi u mediju smo stalno bombardirani, posebice od naših nadređenih, kada su u pitanju oni koji provode naravno zakonske odrednice, prikrivenog oglašavanja. Jesmo li previše otišli u tom smjeru? Jesmo li mi sad konkretno pogriješili ili danas, primjerice, kad imamo da je Kostelić, Ivici Kosteliću zabranjen, ili bez obzira kako to nazvali, dolazak na HRT u sponzoriranim dijelovima Udječe, kako bih to rekla? Pa mi jesmo zemlja čudesa po mnogo čemu. I veliki je broj primjera. Ja sad govorim u kontekstu svoje struke, dakle marketinga. Prikriveno oglašavanje je jedno od tih čudesa koje ljudi ne znaju, krivo interpretiraju, a onda se i krivo ponašaju. Dakle, problem je i zakonskih odredbi, a onda i praktičnog ponašanja. Dakle, po definiciji, oglašavanje je odašiljanje poruke koju neko plaća. Ako se ne plaća odašiljanje poruke, to nije oglašavanje, to je neki drugi oblik tržne komunikacije. U konkretnom slučaju to je publicitet. To se ne plaća. Prema tomu, kad kažete prikriveno oglašavanje, vi morate razvidno znati da je ta poruka plaćena. Ako je objavljena, a nije plaćena, valja reći da je to lopovluk. Ali ako je objavljena i plaćena, radi se o oglašavanju. I sad možemo ići u različite emisije. Vi ako u svojoj emisiji imate prilog sa ceste u kojoj se vidi logotip Konzuma ili ga ja sad u emisiji spomenem, to nema nikakve veze sa oglašavanjem. To nema nikakve veze sa reklamiranjem. To ima veze sa ovom emisijom koja educira i informira javnost, gdje mi govorimo neki primjer koji se zove VIP ili Konzum. A nije kontekst oglašavanja da je to Konzum platio, niti VIP platio. Ali ja vas sad mogu pitati zašto ste vi sada tri puta spomenuli taj Konzum, a zašto niste spomenuli, ne znam, Patričara ili Bosu, tvrtke s ovog našeg područja. Znači, uvijek će vama netko postaviti pitanje zašto baš taj primjer. Zato što je moja odgovornost ovog javnog govora, kao što je vaša odgovornost da uređujete ovu emisiju, i vi ako u dnevniku svoje televizije ili HTV-a stavite 3 minuta o Konzumu i pođete ga hvaliti, onda će svatko znat, i prosječan gledatelj, ali i urednik te emisije, da ne kažemo snimatelj, tu nešto neštima, nešto je pretenciozno. Ali ako Konzum investira 50 milijuna eura u Belom Manastiru i otvara robnu kuću ili farmu, katastrofalno je da to ne možete dopustiti da se u nekom dnevniku ili vašoj emisiji kaže da, to je Konzum. Da. Šta ću sad s vama? Koliko puta? Dobro, razumjeli smo poruku. Gospodine Antoloviću, vrijeme brzo prolazi, na pola smo emisije. Htjela bih stvarno još ono što je vaše područje, što smo rekli, govor tijela, no prije toga možda malo odnose s javnošću, samo kratko. Jesmo li danas otišli predaleko u tome, jesmo li otišli u krivom smjeru ili doista imamo sve više pravih stručnjaka koji znaju, kako se to kaže, PR, ali koji znaju predstaviti onu tvrtku koju zastupaju? Pa Hrvatska, što se tiče marketinga, uključivo i oglašavanje i unapređenje prodaje, osobna prodaja i digitalno područje, uključivo i PR, dostigla jednu razinu koja je, ajmo reći, približno svjetska. To znači da se ono što se primjenjuje u Londonu, u pravilu se primjenjuje u Zagrebu, ono što rade velika poduzeća u Americi, rade i ozbiljna poduzeća u Hrvatskoj. Tu nekih bitnih razlika nema. Jedina ozbiljna razlika je zapravo u veličini tržišta. Vi kad dođete u New York, imate tržište, govorim na pamet, od 50 milijuna, koje ima kupovni potencijal naših 100 milijuna, a kad dođete u Hrvatsku imate 4 milijuna, gdje je kupovni potencijal dvostruko ili petrostruko manji nego onih u New Yorku. Pa vi u New Yorku operirate sa 10 milijuna dolara, a u Hrvatskoj sa 100 tisuća kuna. Budimo realni, sa 100 tisuća kuna možete puno manje napraviti nego sa 100 milijuna dolara. To je bitna diferencija. Ono što se sad tiče odnosa s javnošću i marketinga, valja reći da u Hrvatskoj su neki trendovi svakih otprilike 5 godina. Recimo 90. 95. ako imate dobar proizvod, ako imate dobru vezu sa poduzećem koje proizvodi toalet papir, uvezete ga, stavite na policu, dobro poslujete. Međutim, ako na polici imate 5 ili 10 toalet papira, više nije dovoljno da imate dobar izvor nabave iz Njemačke i stavite robu na polici. Počeo je marketiranje. To znači
stvaranje potražnje baš za mojim šamponom. Međutim, ako to svi rade, a to se otprilike dogodilo 2000. godine, onda morate izmisliti nove tehnologije, pojavio se branding. I onda su u zemlji svi počeli pričati o brendiranju. Grad Osijek se brendira, frizerski salon u Donjem Lapcu se brendira, svi hoće da budu brend. Međutim, to nije moguće. Nakon tog brendiranja kao jednog trenda pojavio se PR, koji odnosi s javnošću, koji su postali kao neki spasonosni alat za stvaranje reputacije poduzeća. I svi u državi su se počeli nešto kao baviti PR-om. Agencije za PR, poduzeća, političari, menadžeri, javne osobe, svi neke javne osobe, da ne govorimo sada o glazbi, sportu i tako, svi neki kao PR. Ja sam u šali znao ovako reći. Sve mi se čini da je PR nastao odmah iza ameba, a prije dolaska Hrvata na ovo prostor. Otprilike 2010. PR je otišao u drugi plan, pojavio se novi trend, to je digitalija. I danas je glavni trend i val digitalnog marketinga, online marketinga, internet marketinga, otprilike to vam je sve isto. A to znači da svi nešto kao pišu, lupaju, komuniciraju, razgovaraju. Ja stalno postavljam pitanje, ali čekajte ljudi, neko mora saditi mrkvicu. Od čega ćemo živjeti? Od lupanja po tastaturi. Eto, to je neki kontekst i tog PR-a, jel, i trendova. Otprilike, drago mi da ste tako odgovorili, jer to je bilo neko moje viđenje, pa sam išla i za tim pitanjem, tako da, evo, posebice ovo, ko će saditi mrkvicu, to mi je na pravom mjestu. Mislim, neko mora i raditi. Je, tako je. Idemo kratko na reklamne poruke, pa ćemo se vratiti ovoj našoj vrlo, nadam se, zanimljivoj temi. Dakle, vraćamo se ubrzo. Grad Eksport Vinkovci najveći je proizvođač dekorativnih PVC panela u Hrvatskoj. Naše dekorativne PVC panele pronaći ćete posjetitelji najbližeg proizvođača PVC stolarije u vašem gradu. Uljepšajte svoj dom. Odaberite najbolje iz bogate i raznolike ponude dekorativnih PVC panela. Grad Eksport Vinkovci. Mi ništa ne ostavljamo otvoreno. U Laserskom centru Poliklinike Lege Artis uspješno liječimo probleme s venama i hemeroidima. Bez boli i ožiljaka, u najkraćem roku vraćate se svom normalnom životu. Nakon tretmana u Laserskom centru, probleme vam neće stvarati mladeži, tetovaže ili drugi oblici promjena na koži. U Poliklinici Lege Artis izvode se i zahvati estetske kirurgije i tretmana lica i tijela filerima i botoksom. Zeleni laser Zerona pomoći će vam da vratite tjelesnu težinu u normalu i da budete zadovoljni sobom i svojim izgledom. Poliklinika Lege Artis, obitelji Čandarlić. Poštovani gledatelji, evo nas ponovno u studiju. Vraćamo se vašem i našem gostu, gospodin Kamilo Antolović. Govorimo o marketingu, o oglašavanju, ali govorimo o još jednoj zanimljivoj temi, a to je govor tijela. Jesu li znanje i stručnost jedini put ka uspjehu? To ćemo doznati u sljedećih minutama. Pozvat ćemo i vas, uskoro će biti i broj telefona na našem ekranu. S obzirom emisija uživo, moći ćete nam se javiti, postaviti pitanje, naravno, iz ovog područja. Gospodine Antolović, jesu li znanje i stručnost jedini put do uspjeha? U poduzetničkom smislu izvjesno da morate nešto znati. To je izvjesno. To znači ako radite u nekom poduzeću 20 godina i dobar ste recimo vodoinstalater u nekom poduzeću, jedan dan vi kažete pa neću više, idem ja otvoriti svoj mali poslić. I ulazite u to prokletstvo stvaranja nove vrijednosti, dakle u poduzetnički neki kontekst, neki stari kombi alat, i idete vi od kuće do kuće, marketirate se, stvarate potražnju i tako posao vam se razvija i u tom smislu eto, zaposlite dvoje ljudi, petoro i na kraju postanete jedno veliko poduzeće od 10, 20 ili 50, govorim za hrvatske prilike, jel? I uspješno radite i tako i dođe, onda država lupi vam poreze, rente, kazne i već kog vraga. Međutim, i svjetska iskustva, a i mene iskustvo uči da vam je važan trenutak sreća. Morate biti u pravom trenutku sa pravom stvari, a to nije ništa drugo nego sreća. Pa ja običavam reći, morate nešto znati, morate imati odlučnost da krenete u to, morate to sve skupa organizirati, ali je važno da odete zapaliti svijeću. Da vam se baš poklopi ti čimbenika nekoliko i da vas stvar krene.
ako želite dobiti na lotu, morate odigrati. Da. Recimo, ja znam, naučila sam puno toga, čak sam i nešto radila, imam dobru praksu i sve. I dolazim, tražim novi posao, dolazim kod novog potencijalnog poslodavca. Međutim, ja sam sva ono zgrčena jer imam tremu, ne znam kako ću razgovarati i sve ostalo. Je li to ta moja pozicija u kojoj se ja nalazim nešto što mi može odbiti možda sutra dobar posao? Bez obzira na moje znanje i iskustvo. Pa ja bih bolje oblikovao pitanje na ovaj način. Tražite posao, idete kod poslodavca. U današnjim uvjetima svaka ozbiljna firma vam u natječaju dobije 100 ili 500 ponuda. I u finalu su tri osobe. Vi odlučujete. Da li u finalu te tri osobe imaju istu naobrazbu? Da. Da li imaju preporuke i žnjore? Da. Da li imaju iskustvo? Da. Da li znaju dva jezika? Da. Da li rade na PC-u? Da. Da li voze auto? Da. Koga ćete izabrati? Veliki broj top menadžera i ljudi koji su poduzetnici i odlučuju o tomu, kažu biram onog koji mi se najviše sviđa. Ali racionalno to obrazlaže sebi i kaže pa slušajte, ja mislim da bi za nas taj bio najbolji. Ali zapravo veliki postotak odluke ili veliki postotak primjera gdje se tako bira je ti ljudi mi se najviše sviđaju. Sad se postavlja pitanje, a što mi se to sviđa? Jel mi se sviđa frizura? Nakit, verbalni izričaj, boja glasa, sjedenje. I sad dolazimo konačno do područja, dakle, tog neverbalnog govora ili govora tijela, koja je jedna posebna disciplina u interpersonalnoj komunikaciji koja je iznimno važna. Ona vam je važna u privatnom životu. Ona vam je važna idete na općinu potvrdu. Ona vam je važna ako idete traž posao. Ona vam je posebno važna ako prodajete svoje proizvode. I učitao blizu, da ne govorim javni nastup. Dakle, lider je od politike pa do top menadžera. Dakle, taj govor tijela je iznimno važan u stvaranju percepcije kod osobe s kojom razgovaramo ili kod šire javnosti. Dakle, može biti skup 100 ljudi ili govorite na televiziji pred 100.000 ljudi. Da. Idemo kratko privatno prvo. Kako biti poželjan sugovornik, osoba koja će uvijek biti dobro došla u društvo? Pa morate s jedne strane znati neke principe u vezi sa govorom tijela s jedne strane i s druge strane nemojte nikad zaboraviti da vam Bog daje neke predispozicije da možete biti uspješniji u nekom poslu ili manje uspješni. Ako ste visok 2,20, to je velika pretpostavka da ćete možda igrati vrhunsku košarku i od toga dobro živjeti. Ali ako ste visoki 171, pa nećete igrati u NBA-u pa da ne znam koliko trenirate. Dakle, ovdje se radi o kombinaciji s jedne strane da imate neke predispozicije, a s druge strane da naporno učite da ovladate nekim vještinama. I sad kada je riječ o govoru tijela, naprosto neke poruke u odašiljanju poruke tijelom prema drugim osobama morate naučiti. Često forsiramo taj osmijeh. Budimo iskreni, pa ima ljudi koji su prirodno smrknuti i kojima nekako ni taj osmijeh ne leži. Mislim, možda grubo zvuči, ali... Pa ja bih malo šire to na neki način interpretirao. Naime, čovjek kao vrsta je nastao u dalekoj prošlosti, da ne idemo u raspravu da li je to prije 500.000 godina ili milijun godina. To je nevažno. Ali najveći dio svog života kao vrste čovjek nije razgovarao na način koji mi razgovaramo. Riječima, razumljivim simbolima, nego mimikom, gestama. Pa je razvidno da je govor tijela povijesno utemeljeniji i značajniji za nas kao vrstu nego ovo značenje koje mi govorimo. Vi možete nekom reći sjajno, javit ću vam se drugi tjedan, a zapravo mu poručujete skini mi se s vrata. Naprimjer u prodaji. Tako da govor tijela ima jedno iznimno značenje baš zbog tog povijesnog svog razvoja. I onda dolazite do ovog trenutka pri čemu osmijeh se kaže da je to jedan od fundamentalnih načina interpersonalne komunikacije. Pogled u oči i osmijeh. To su dvije fundamentalne stvari. Vi ako radite u prodaji, u upravljanju s ljudima, bez pogleda u oči i bez osmijeha, ne možete prodati gotovo ništa. I sad kad gledate našu prodaju, pa se pitate zašto je loša. Pa zbog toga uđete u dućan, svi vas mrko gledaju. Ali ako dođete u dućan i odmah dobijete osmijeh, pa onda i ovo ostalo, gdje iskreno se šalju poruke, naravno da vaš rezultat u komunikaciji, u poslu, u prodaji ili odnosu s drugim ljudima postaje bolji.
I na taj način imate bolji rezultat. I sad dolazimo do onog iz prvog dijela gdje kaže kako ću se smijati kad radim prekovremeno, radim praznike, nedjelje, imam malu plaću, nemam plaću, radim. Dakle, ljudi, to je ono, onaj krug, jel? Da, gledajte, vi ako radite u nekom poslu gdje se traži interpersonalna komunikacija, to znači komunikacija sa ljudima, onda vi morate razviti sposobnost smiješka u služnosti, pogleda u oči, dobre volje. Jel to traži posao? Ako želite biti programer, onda ne trebate učiti govor tijela, ni osmijeh, ni sjedenje, ni komunikacijske zone i čitav niz drugih tehnika. Vi uđete u neku prostoriju u 8 ujutru, lupate cijeli dan, nikog ne čujete ni ne vidite i u 2 sata ili 4 sata idete doma. Ili možete raditi u skladištu. Ili, kao što rekoh, možete igrati u Real Madridu ili NBA-u. Ali zato morate imati 2.10, 2.20, razumijete? Pra tomu, ako radite s ljudima, morate razvijati vještinu da ta komunikacija bude što bolja. I naši ljudi moraju biti svjesni da će tom komunikacijom doprinijeti proizvodnju, odnosno prodaju jaču, da bi utjecalo na plaću. Jel? To je ono, pa vi sami znate. Osnovni krug. Ako idete u neki dućan i trošite 1000 kuna za tjednu nabavku ili 100 kuna za kupnju nekog proizvoda, vi ćete se rado vraćati ako ste zadovoljni sa kupnjom, ako ste zadovoljni s proizvodom i ako imate pozitivnu emociju. Ne samo to, vi ćete pričati svojim prijateljima, familiji kako ste bili u nekom dućanu i da ste se sjajno osjećali. A ako ste se loše osjećali u nekom dućanu u kupnji, hoćete se rado vraćati? Pa nećete. Da li ćete loše pričati o svom iskustvu? Da. Da li će ljudi rado čuti da neka firma loše prodaje pa rado ići kupovati? Neće. Znači, postoji izravna veza između te komunikacije i nekog uspjeha poduzeća, dućana, frizerskog salona, farme, pa do velikih kompanija. Zato velike kompanije razvijaju posebne programe da ljudi uče kako da komuniciraju između sebe, a to znači i sa kupcima. S obzirom da ćemo i ovdje prikazati malo, vizualizirati ovo što govorimo, ja opet molim režiju da nam puste malo govora tijela kojeg ste vi pripremili, pa ćemo analizirati. Može sljedeće, naravno ovo je uvodno, i sljedeće još. Evo sada, idemo, gospodine Antoloviću, riječ je o rukama. Ovo su samo par primjera. Pa evo, sad možemo ovdje vidjeti. Dakle, osoba koja drži ruke u džepovima, ona zapravo šalje poruku da bi nerado s vama komunicirala. Znači, vi dođete u dućan, prodavač drži ruke u džepu, on vama poručuje, ma nemoj čovječe dolaziti, ne da mi se s tobom pričati, imam svojih problema, a sad i ti meni nove probleme. Dakle, ali nije frajer onaj koji drži ruke u džepu? Ne, u apsolutno smislu. Ne. On je osoba koja šalje poruku da nije raspoložen za komunikaciju s drugim ljudima. Dobro, ovo su ruke na leđima. Ruke na leđima znači dominacija i superiornost na neki način. Ovako ti, recimo, generali ispred vojske drže ruku na leđima i obilaze i gledaju ono. Zapravo šalju poruku, ima li neko tu jači? I sad zamislite, u dućanu držite ruke na leđima, dolazi kupac. Ne znaju ljudi šta to znači. Ne znaju kupci šta to znači. Kupci osjete nešto tu neštima, neće vam doneti odluku o kupnji, idu u drugi dućan. Sad zamislite, od 100, samo ako vam jedan zbog toga ne kupi, imate štetu od 1%. To je ogromna šteta. Imamo gledatelja, pa ćemo se onda vratiti. Halo, dobar vam večer. Halo, čujemo li se? Halo? Evo, izgleda da je naš gledatelj odustao. No dobro, poštovani gledatelji, ukoliko želite nas pitati na ovu temu, možete to učiniti. Brojeve telefona imate na malim ekranima. Dakle, i dalje smo kod govora tijela. To trebamo učiti ili radimo nesvjesno, svjesno te pogreške? U pravilu se pogreške rade nesvjesno. Jer naprosto ne znamo kako upravljati svojim tijelom da kod druge osobe izazovemo pozitivne reakcije. A je li onda, ako mi sad pokazujemo u određenom smislu, znači, je li naše tijelo daje onu poruku onog unutarnjeg stanja? Naravno. Ako ne kontroliramo, ako uvijek, nismo. Uvijek. To znači, ako imate tešku situaciju, teška situacija vam je javni govor. Znači, uzmete prosječnog građanina i kaže, gospod, evo, trebate večeras u mjesnoj zajednici, u vatrogasnom domu, obratiti se našim ljudima, doći će 200 gostiju. Ta osoba ima strahoviti pritisak javnog nastupa, jer je naprosto to tako.
To znači visoki je stres, da ne kažem puls 180. Ta osoba manifestira svojim tijelom taj stres. I vi kad u pravilu izlazite pred te ljude, pokazuje vaše tijelo da ste nesigurni, da ste pod stresom, da ne znate šta bi rekli, da ne vladate situacijom. Možete nešto znati i vi auditoriju pošaljete poruku: siguran sam, vladam materijom, znam šta mi je činiti, ja sam pozvana osoba, ja sam dobar izbor. I čim vas ljudi vide na pozornici, oni će u nekoliko sekundi graditi stav. Dobar, u redu, sviđa mi se, ili šta će nam ovaj pričat? Da li vas zanima šta će ljudi pričati kad izlaze na govornicu? Slabo. Dakle, prvi dojam u nekoliko sekundi donijet će se na temelju ocjene o porukama koje odašilje tijelo. Kad smo već tamo, kad smo za tom govornicom, što kad uočimo nekakve signale dosade kod onih koji nas slušaju? Pa sad, mislim, nije jednostavno odgovoriti na to pitanje. Glavno je da imate komunikaciju sa auditorijem. Kao što ja sad imam komunikaciju s vama, vi možete imati komunikaciju sa 10 ljudi ili 500 ljudi. Vi morate osjetiti da razmjenjujete poruke sa auditorijem. To znači da ja šaljem poruku prema 100 ljudi i ako su moje poruke nezanimljive, neuvjerljive, dosadne, ljudi će drijemat. Oni meni šalju poruku, skini mi se s vrata. Ali ako pažljivo gledaju, ako vi razmjenjujete sa auditorijem te poruke, auditorij će slušati. Da li je to lako? Naravno da nije. Da li je lako ujutro ustat, ići na posao? Naravno da nije. Kao i sve drugo, i to traži neko učenje, napor, vještinu da bi s tim ovladao. Ali ako je neko govori na nekom javnom mjestu, znači da se zna zašto govori. Kao što kažete, nije lako ići raditi, znači nekome je to možda dio posla. Kakvi su naši, najčešće volimo političare analizirati, oni su nam najzanimljiviji. Hoćemo dati neke loše, dobre primjere? Ja moram reći, vama to nije strano. Pa nije, ja moram reći da sam dosta radio sa javnih osoba upravo u tom javnom nastupu, govoru tijela, da sad ne nabramo i političare između ostalog, i javne osobe, menadžere i tako dalje. I kao što sam već spomenuo, na samom početku, hrvatski problem nije materijalno neimanje. Imamo mi što ko ješta, i zemlje, i mora, i vode, i trave, i sada najabram. Ali nama fali više kulturnog stanja, pa između ostalog i poslovne kulture, pa unutar te poslovne kulture i znanja i vještina, dakle čitaj kulture u kontekstu interpersonalne komunikacije javnih nastupa, a posebno javnih osoba. Kako god da okrenite, javne osobe imaju dodatnu odgovornost da što bolje komuniciraju sa javnošću. A kakva je komunikacija političara, sami znate šta ljudi misle o političarima. Pa naravno da loše misle kad loše komuniciraju, kad ne znaju što komuniciraju, kad ne znaju kako to izrealizirati, kad se svađaju i kad imamo rezultat svega toga kojeg imamo, a to je kriza, ali neće ni ona uspjeti. Dobro, ali kako onda pored tolikih stručnjaka u zemlji, političari koji su na tako važnim mjestima i toliko izloženi javnosti tako loše komuniciraju? Pa znate šta, zašto vam si to dopustio? Znate šta ću vam ja reći? Ako želite biti vodoinstalater, morate ići 4 godine u školu. Je li istina? Ako želite biti profesor na fakultetu, vi morate ići u školu 20 godina. Je li istina? Je. Ali ako želite biti ministar, vi ne trebate ići u školu. Je li istina? Dakle, vi se nađete na listi, dobijete dovoljno broj glasova i vi ste ministar. A ja tvrdim da je to puno odgovorniji posao nego profesor na sveučilištu i nego vodoinstalater. Za vodoinstalatera učite 4 godine, za univerzu 20, za ministra ništa. Dakle, između ostalog i tu je jedan od problema. Dakle, javne osobe bi morale puno više raditi na toj komunikaciji prema javnosti, prema biračima, prema potrošačima, prema zajednici, da komuniciraju na pravi način i da komuniciraju naravno ono što oni žele provoditi kao svoj program ili ono već što provode. A kako to rade, to znamo i sami. 50% ljudi čim čuje politika izgubi dlake na glavi, kao što sam i ja izgubio. Jel? Od toga? Da, između ostalo. Hoćete dati neki primjer dobrih, loših javnih osoba, bez obzira iz koje ili ćemo ostaviti to da levdi u zraku? Mislite za imenom i prezimenom? Za dobru komunikaciju, da. Pa, ili barem dobru, ili barem po mojim kriterijima, da, po vašim kriterijima. Su vrlo visoki. Dobro. Što se tiče javnog nastupa, ja u ovom trenutku u Hrvatskoj ne vidim ni jednu osobu koja je par excellence komunikator.
Ja kad svoje kriterije postavim, onda ne mogu to reći ni za predsjednicu države, to ne mogu reći ni za premijera, ni za ministre, a druge javne osobe na nižim nivoima pogotovo ne. Dakle, nema ni jedne osobe koja svojim javnim nastupom očarava, pokreće, motivira, koja je uvjerljiva. Kad izađe na HTV u dnevniku, sad ti opet reći HTV. Ma da, pa dobro. Na televiziju, da ljudi rado slušaju, vjeruju i da kažu to je to. A u nekoj naših zadnjih 20 godina, recimo? Pa takvih osoba je bilo. Naprimjer? Pa sjetite se Vlade Gotovca, recimo. E, baš sam pomislila da ćete njega reći, ali dobro. Pa da. Na kraju kraja, recimo, i Ivo Sanader je imao čitav niz sposobnosti koje su bile dobra komunikacija, liderstvo, karizma i tako dalje. I ovako sad, možda to nije za javni govor, ali ja se ne sramim reći, zapravo je šteta da po svemu sudeći je zglajzao, jel postoji i presuda, jer je on po svemu sudeći imao čitav niz osobina koje su bile osobine dobrog komunikatora. Da. Vrlo zanimljivo. Malo prije smo počeli pokazivati slike, idemo kraju emisije, možda više nemamo baš vremena, ali ruke su očito jako važne u toj komunikaciji. Bitno nam je znati, evo kolega je stavio, imamo prekrižene ruke na prsima. Evo, to je isto zanimljivo. Je li to uvijek... Pa moramo znati da kod govora tijela moramo pratiti nekoliko elemenata. Dobro. Nije dovoljno. Evo vidite sad recimo ova slika lijeva osoba, prekrižene ruke na prsima. To jedna izolirana poruka ne mora značiti ono što ona znači. Dakle, ako čovjek čeka bus i hladno je vani, logično da će ruke imati u džepovima. Ali ako gledate slijed poruka, ruke u džepovima, prekrižene noge, prekrižene ruke na prsima, onda je to slijed poruka koji vjerojatno nešto znači, a to znači da je osoba zatvorena. Tako da treba gledati, dakle, kontekst. Morate gledati kulturnu dimenziju. Nije svejedno da li ste u Austriji, u Vinkovcima ili Novom Zelandu. Jedna poruka može biti sasvim... Ili Japanu. Ili Japan. Dakle, te poruke treba interpretirati u nekom kontekstu kulture, kontekstu okolnosti, gledati slijed poruka, obilježja, subkulture itd. Da, imali smo sad ovdje par primjera. Zanima me primjerice, evo kod rukovanja, to je baš ono nešto specifično i ti prvi nekakvi kontakti. Imamo ono snažan stisak ruke i imamo ono, svi znamo što nam šalje poruka kad je taj stisak onako... Pa neka istraživanja koja su provođenja u Hrvatskoj pokazuju da oko 70% ljudi se ne zna pozdraviti i rukovati. Imamo gledatelja, pa da nam ne bi pobjegao. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Izvolite, dobro večer. Slušamo vas. Recite. Lijepi pozdrav svima u studiju. Hvala. I jedna jako lijepa tema. Mislim, otvarate jednu jako lijepu temu. I pozdrav vašem gostu. Jedno pitanje za njega direktno. Slušao sam što je govorio, mene interesira ovako, znači po njegovom kriterijima da ne postoji osoba trenutno u Hrvatskoj koja zadovoljava neke standardne komunikacije. Mene zanima da li nedostaje u biti te vjerodostojnosti osobe koja nešto govori. Znači mora biti ne samo ta neverbalna komunikacija, nego mora biti ona sama sa sobom iskrena da onu poruku koju nam prenosi da bude u korelaciji s tom i da je tu najveći problem po meni te nevjerodostojnosti, odnosno nedostatka neke dobre komunikacije sa ljudima. Evo, toliko. Hvala lijepa. Hvala vama. Evo, gospodin, ja vas pozdravljam. Hvala vam na pitanju. Potpuno se slažem sa vama, a vi ste sad otvorili samo jedan problem komunikacije koji se zove uvjerljivost onog što čovjek govori, vjerodostojnosti, istine, realizacije neke ponude, govorimo sad o javnim poslovima i politici, koju daje ta osoba. To je jedan od elemenata. Mi smo ovdje ipak više usmjereni na komunikacijski aspekt. Nismo na ono što osobe nude, nego kako to komuniciraju. Naravno, ovo što ste vi rekli... Ali to je u paketu. Ali to je u paketu i neodvojivo. Dakle, sad bi to ilustrirao sa jednom rečenicom. Kaže se, govorom tijela ne možete lagati na dugi rok. Znači, ako javna osoba, ministar, političar, šef stranke, govori javnosti nešto što zna da nije istina, on to može govoriti pola sata ili 7 dana. Ali kad tad njegovo tijelo će početi odašiljati poruku da je to laž. I mi to ne znamo, ali osjetimo. Nešto tu neštima i gubi se ta vjerodostojnost o kojoj naš gledatelj
govori. Da. Vratit ćemo se na ovo rukovanje koje ste htjeli pojasniti. Pa rukovanje, kažu ljudi koji se s tim dugo bave, dolazi iz prahistorije. Naime, kad su se ljudi sretali kao izolirana plemena, zapravo su pokazivali ruke na način da kažu evo gledaj, nemam oružja, imam dobre namjere. I na neki način onda se ta ruka počela koristiti kao pomagalo u rukovanju, u komunikaciji među ljudima, gdje ljudi zapravo iskazuju dobru volju. Danas je rukovanje zapravo postalo više jedan kulturni fenomen. Vi se rukujete s ljudima, nemate nikakve doživljaje. A s rukovanjem možete odaslati različite poruke. Naprimjer, ako vam je ruka hladna, vi šaljete poruku drugoj strani koja je negativna. Može vam biti ruka mokra, znojava, šaljete lošu poruku. Može biti, evo, mrtva riba, pogledajte, mrtva riba. Da, da, to je ono. Mrtva riba, znači rukovanje sa prstima. Recimo, takvo rukovanje gubi se vjerodostojnost osobe. Postoji rukovanje koje, da ne kažem sad, jer mislim zidarsko ili cijepanje drva. Postoje rukovanje koje može biti superiornost i dominacija. Pogledajte, ja pokazujem sad da sam ovdje glavni, pokrovitelj sam našeg odnosa. Jel? Može biti da upravljam s našim odnosom, shvaćate? Mm-hmm. Sve su to neki konteksti i detalji koje u interpersonalnoj komunikaciji u kontekstu govora tijela mogu biti minus ili plus. U pravilu vam, kad se rukujete s nepoznatom osobom, niko neće reći, a slušajte šta me hvatate za ruku. Nego će pomisliti, imati loše emocije i stavlja vam minus. Dakle, tako i sa svim drugim porukama. Dakle, osim što te naše gestikulacije koje koristimo, moramo znati kako ih koristimo, važno ih je znati prepoznati u drugoj strani. Dva su konteksta. Jedan je ja znam šta znači korištenje dvije ruke u rukovanju i to ne činim. Znači, dobro šaljem poruku drugoj strani. I drugi kontekst je ja čitam vaše poruke tijela, na primjer da imate prekrižene noge, da sjedite na prednjem dijelu stolice, da držite ruke ispod stola i gledate nevoljko me u oči i kažete gospon, ovo je najbolja ponuda za vas. Ovakvu ponudu više nećete dobiti. Što znači ne govorite istinu? To znači da ne govorim istinu. To znači, ako ja znam iščitati tu poruku tijela, mogu s vama i dalje pregovarati o vašoj ponudi, jer to sigurno nije najbolja ponuda. Jer vaše tijelo, koje vi ne možete kontrolirati, bar ne na dugi rok, govori da lažete. Da. I ovo sad što pričamo, recimo, zanimljivo promatrati kod političara. Dakle, političari, ne samo naši, nego svi, izlaze u javnost i počinju govoriti o nekoj novoj ponudi, nekom političkom potezu. I što više o tome pričaju, njihovo tijelo počinje slati signale koliko su oni uvjereni da je to dobro i koliko će to zaista provesti i koliko, što ovo naš gledatelj spominje, dakle, oni doživljavaju u sebi to. Vi porukama prateći oči, brzinu treptaja, rad zjenica, položaj ruku, gestikulacije, pogled, noge, ruke, težište tijela, možete već nakon nekoliko minuta iščitati da je to zapravo pričam priču, a iza toga uistinu ne stojim. Jer vaše tijelo ne može lagati na dugi rok. Da. Ali na kratki svakako može. To je i u kontekstu onih reklama o kojima smo govorili. Dobro, one su nekakav proizvod koji je načinjeni proizvod, a ovo kad prodajemo, dakle tijelom, kad gestikulacijom, komunikacijom, mi možemo naučiti i jako dobro vas prevariti, barem u kratkom roku. Pa što znate više, imate veću sposobnost i manipulacije. To nije sporno. Dakle, što imate bolju tehnologiju, možete dominirati nad drugima. Što imate jaču ekonomiju, možete imati veći utjecaj na svijetu. Što imate političare koji su sposobniji, mogu vam više sredstava u Brislu skupiti. Što imate jaču proizvodnju, možete osvojiti tržište u Japanu. Na neki način ja bih rekao da je to i legitimno. U ovom trenutku civilizacije u kojoj mi živimo. Danas je legitimno ako imate proizvod koji je konkurenta na tržištu, jači od drugih, da druge zapravo na tržištu nastojite uništiti. To je legitimno. Ja imam proizvod koji je dvostruko jeftiniji od vašeg, a dvostruko bolji. Dođem na tržište, logično da će ljudi kupovati moj proizvod, a da vama prijeti ekonomska smrt. To je na neki način legitimno.
Evo nas na kraju emisije, gospodine Toloviću. Ne znam jesmo li rekli sve najvažnije iz ovog područja. Pokušali smo, što biste vi za kraj, eventualno još našim gledateljima. Mene posebice zanima taj govor tijela, s obzirom da smo svaki dan u komunikaciji, ne samo i poslovnoj, nego i privatnoj, što mislim da je jako dobro. Iako smo možda ovdje sad privatno stavili u drugi plan. Pa mislim, teško reći nešto novo kao poruku, kao poučak naše male diskusije u našoj emisiji. Posebno u trenutku u kojem mi živimo i ovdje gdje živimo, u ovom vremenu u kojem živimo. Ali ipak ja bih rekao tradicionalistički učiti i samo učiti, a biti svjestan da ćemo umrijeti kao neznalice. Da. Hvala lijepa. Što da kažem, puno uspjeha u daljem radu. Znači da se, šta da radimo, širimo ruke. Da. Hvala vama, hvala vama na pozivu i evo i drugom zgodom, ako bude prilike, rado ću doći. Svakako. Hvala još jednom. Hvala vama. Gledatelji, vama se zahvaljujemo na pozornosti. Pozivamo vas na novi susret sljedećeg tjedna u isto vrijeme. Poštovanje.